Nalazim se danas u jednom nordijskom, odnosno skandinavskom um, salonu namještaja, brenda čije ime ovog trenutka neću da spomenem, jer ne znam kako on, kakvu on politiku zapravo vodi uh, prema svim ovim uh, geopolitičkim situacijama. Ali hoću da vam pokažem kako se slow living može prikazati zapravo kroz arhitekturu, kroz dizajn, kroz enterijer. Ovdje su u pitanju svetle boje, zato što je Skandinavija, a također i puno ovih lijepih, finih tekstura za usporono, produktivno veče, na primjer, sa porodicom. Jako a, puno različitog osvjetljenja i naravno zelenilo. Ovdje sam malo odmorila i uzela Koba Jagi da nešto pročitam i tu su ovi detalji koji život čine